Odbojkašica Osijeka u jednom od svojih zadnjih treninga u maloj dvorani Gradski vrt. Zadnjih u idućih nekoliko tjedana, jer početak obnove pitanje je dana. Grad Osijek, točnije upravni odjel za financije i EU fondove, dobio na natječaju prošle godine velika sredstva za potpunu obnovu sportskog poda, to jest parketa, i kupnju novoga semafora u maloj dvorani Gradski vrt, na što smo jako sretni, veseli i ponosni mi iz športskih objekata, jer to je nešto što je zadnjih godina prijeko potrebno. Na ovome parketu i ovoj dvorani igraju naši najtrofejniji klubovi poput muškog odbojkaškog kluba Mursa, ženskog odbojkaškog kluba Osijek, vrijednosnica košarkaškog kluba Vrijednosnica Osijek. A treniranje i natjecateljske utakmice postale su u zadnje vrijeme i sigurnosni problem zbog sve većih oštećenja na parketu. I sigurnosne prirode i svega onoga što moramo zadovoljiti prema europskim i svjetskim standardima, jer ovdje se ne igraju samo utakmice nacionalnog prvenstva, nego i europske i svjetske utakmice. Prošle godine smo imali svjetsko prvenstvo u odbojci za mlađe dobne kategorije, ove godine ćemo imati Final Four isto tako u odbojci, završnicu. Dolaze nam velike reprezentacije, veliki svjetski klubovi i mi smo dužni im osigurati najbolje uvjete po svim standardima, koji uključuju i najmoderniju podlogu za igru. To je poseban sportski pod koji je u biti parket, ali na jednoj posebnoj podlozi, koji ima jednu dozu elasticiteta. Isto tako, jako je bitan da nije sklizak, upravo onakav kakav mora biti za najveća sportska događanja. Sigurno je ovaj semafor odnio pokoji odbojkaški poen, pa će novi biti malo prilagođeniji sportašima, ali ne na uštrb gledatelja. Nije nas još izdao, nije zakazao, međutim krajnje vrijeme da se izmijeni. Došli su i novi standardi europskih federacija i odbojkaških i košarkaških, tako da doće potpuno novi, on će biti nešto malo više uvučen, tako da ne smeta više da nije unutar, to jest tako blizu igrališta, i zadovoljit će sve standarde koje su potrebni. Postavljanje novog parketa i semafora sada je već pitanje dana. A onda je rok završetka nekakvih 21 dan i vjerujemo da do kraja mjeseca svibnja ćemo imati potpuno novi parket sa novim semaforom i u novom ruhu ćemo gledati sve utakmice u maloj dvorani Gradskog vrta.